Boksačkim rječnikom nakon knockdowna u Varaždinu momčad Croatia Zmijavaca brzo se pridigla i pokazala mentalnu čvrstinu. Povezali su dvije pobjede, i to protiv ponajboljih, Rudeša i Aruna, dokazavši da je to bilo tek kratkotrajno posrnuće. A u ovome kolu na jedno od najtežih gostovanja druge lige došle su Sesvete. S igrališta Marijan Šuto Mrma teško se izvući barem neokrznut, a igrači Branka Karačića došli su osokoljeni visokom pobjedom protiv Solina i željom da nastave u pozitivnom tonu. Sesvete su i prve zaprijetile. Započelo je sve kornerom, lopta izbijena na nekih 20 metara gdje je bio Ante Oreć. Dobro je opalio, ali na pravom mjestu bio domaći vratar Adolf Tomislav Tomić. Nastavila se navala gostiju. Sljedeća opasna situacija bila je u 11. minuti. Rezultat visokog pritiska Sesveta bila je greška u iznošenju lopte Zmijavčana. Otvorio se prostor na desnoj strani. Oštar ubačaj Tomić ne otklanja, lopta pada na nogu Babića, ali Šalinović leti i sprječava vodstvo Sesveta. Sesvete su i dalje bile u presingu, te svaki izlazak Kroacije bio maksimalno otežan. Tako su crveni i u 18. minuti uzeli loptu. Ona je opet došla do Marija Babića koji se odlučio potegnuti iz velike daljine, ali neopasno za Tomića. Kroacija se pojavila na susretu 36. minuti. Bolje rečeno, kapetan Tomislav Mrkonjić, koji je vješto izbjegao sve protivničke igrače, namjestio se na lijevu i potegnuo, ali ipak prošlo je uz vratnicu. Premda su i u drugom poluvremenu prve napale Sesvete, prva prilika odlazi na stranu domaćih. Igrala se 57. minuta. Mark Buša je s Bešlićem iskombinirao, probio desnu stranu 16-terca, ali je kut dobro zatvorio Roko Klemenčić. A kako je poluvrijeme odmicalo, stisak Sesveta počeo je slabiti. Nažalost, manjkalo je nogometnog sadržaja, barem do 77. minute. Dugo je trajao napad Kroacije, lopta je došla do Čapina koji je dao za šutu, ne Marka, ne Matu, već Antu. On milimetarski precizno pogađa suprotni donji kut za 1-0 domaći. U 80. minuti Sesvete pokušavaju iz daljine. Odvažio se Domagoj Mujić, lopta je išla u okvir, ali točno tamo gdje je bio Tomić, koji to uhvatio bez problema. A u sudačkoj nadoknadi Kroacija imala priliku i zapečatiti pobjedu. Svi su očekivali ubačaj, ali je Bešlić vratio povratnu za Dadića, čiji snažan udarac s ruba kaznenog prostora zaustavlja Klemenčić. Sesvete su imale bolju igru i nekoliko prilika u prvom poluvremenu, ali se stadion u Zmijavcima još jednom pokazao negostoljubivim, a u nastavku u tvrdih 45 minuta nogometaši Kroacije pogotkom šute uspjeli su doći do nova tri boda. Kroacija je tako povezala treću pobjedu, iskoristivši posrtaj BSK te se bodovno izjednačila na vrhu drugoligaške tablice. Jako zahtjevan protivnik, odradili smo dobru pripremu za njega, znali smo gdje nam prijeti opasnost i jednostavno u jednim dijelovima je bio i nadmoćniji od nas u prvom poluvremenu. Prepustili smo taj posjed, čekali smo na nekakve polukontre i ulaskom u drugo poluvrijeme morali smo uzeti malo više rizika. Uveli smo dva nova igrača, dobili su nekakve nove uloge, malo smo ih podigli više. Protivnik je isto izvrsno reagirao, je spustio bočne igrače, što nam je stvaralo dosta problema u stiskanju. Tu smo se adaptirali. Lijep gol smo zabili i na kraju izdržali do kraja i zasluženo pobjedili. Nakon prvog dijela gdje smo mi vrlo kvalitetno stajali na terenu, imali smo 200% šanse, nismo realizirali i te promjene koje smo silom morali napraviti nisu nam donijeli pomak. U drugom dijelu Kroacija je djelovala kvalitetnije sa jednim periodom gdje smo i mi dobro kvalitetno djelovali. Na našu žalost, dobra reakcija Kroacije u jednom trenutku nas je koštalo poraza i što na kraju moram čestitati Kroaciji na pobjedi.